Gde si zete? Ovo je moj zet Mihajl iz Švedske. Nikel. Ša mnogo voli Serbija. I sad, kad je naučio serbski običaj, ja se stvarno osjeća kao pravi Serbin. Sreća slava domaćine. To Mića u Srbine. Mića, Mića u Srbine. Radi kako misliš, živi kao lab. Radi kako misliš, živi kao lab. Thank you.
Radi kako misliš, živi kao lav. Radi kako misliš, živi kao lav. Thank you.
kako misliš, živi kao lab. Kako misliš, živi kao lab.
Radi kako misliš, živi kao Lab.
Radi kako misliš, živi kao Lab. Radi kako misliš, živi kao Lab.